Podno surovih obronaka Velebita, skriveno od pogleda prolaznika, uz jednu od najljepših jadranskih uvala, zaklonjenu poluotokom Maltom, izraslo je na kamenu Lukovo. Tu je Branko Rogić-Baja sagradio i opremio etnografski muzej. On priča o životu u Kamenjaru, o borbi s morem, udaljenostima koje su nekada dijelile taj kraj od ostatka svijeta. Tu je živjelo najviše 185 duša u selu tad. A selo je bilo samo ovaj dio, ovo je sve novo ovamo. Samo ove dvije kuće na rivi, to je, ima jedno 250-60 godina, to je bila kao uprava, lučka uprava nekako onda. Jedna kuća u uprava, druga je bila financa. A rijevica je bila jedno 20 metara tamo prije stara, mala. I to je život, to je živjelo. A ovo drugo je, neko ima potegač, ko ima potegač, to je bio gazda. Ovo za potegač, ove lignju, ribicu, nešto, ove čikavice, nešto. A ovo je bilo težak život. Živjelo se na šačici zemlje uz more i od mora. Toliko teško da mladih u selu već dugo nema. Staru ko ja sam među najstarijima, muški i ženski su nešto starije dvije od mene. To je sve gotovo, za 8 godina tu nema nikog više ovoga stalni, autoktoni, oni što reče se. O životu Podgorja nekad i sada s posebnom ljubavlju pripovjeda Baja, a kako bi ga otrgnuo od zaborava, sakupio je, sabrao i očuvao stare predmete. Trebalo mi je 5 godina, to sam ja skuplja, dok se ovo nije otvorilo. To nije jednostavno, ja sam išao po ovim selima i plaća sam nešto. Malo što je dobio, većinu je kupio svojim novcem, neke ribom, a neke je plaćao škampima. I tako je nastala zavičajna zbirka Lukovo. Ja mislim tako čovjeka danas ni u jednom mjestu nemamo kakav je bio gospodin Baja, koji je jednostavno trudio se, borio se, nije štedio ni novce, ni trud, kiša, bura, on je obilazio sela, čuvao. U stvari on je od zaborava spasio povijest Lukova i povijest ovog kraja. Konzervatori su pomogli, načinili inventar i pripremili postav, a surađivat će i kada se zbirka proširi na nove prostore. Zahvaljujući Branku Rogiću-Baji, znači našem Baji koji vodi već 15 godina taj objekt, on je otvoren za posjetitelje, otvoren za javnost i svi mogu pogledati tu sačuvanu baštinu Lukova i Lukovačkog kraja, a pogotovo onaj dio koji se odnosi na ribarstvo, način znači na koji se ribarilo kroz 19. i 20. stoljeće. Prije se iz brda gledale tune, tu imamo brda gdje piše, bio sam napravio tablu pa smo im basili ćao Smatravčnica. Gdje se sjedlo i oni kad gleda iz brda to onda vidi na pijesku tuna se crni, ulazi, onda je javlja ovima, ribarima su pripravni. Najveći dio izloženoga čine predmeti svakodnevne uporabe. Posuđe, poljodjelski i ribarski alat, odjeća. Zbirka je to s perspektivom jer je mali muzej postao mjestom kulturnih susreta, edukacije i sjećanja. Budući da se broj predmeta stalno povećava, uskoro će se proširiti na susjedno ribarsko spremište. Ministarstvo kulture zbirku je zaštitilo kao spomenik kulture, a Baju imenovalo kustosom zbirke. Nasljednik će možda biti njegov nećak koji iz Senja redovito dolazi u Lukovo. Tata mi je odavde iz Lukova domaći, rođen je tu, tako imam vikendicu i za njega ostala barka. Volim tu dolaziti, tu sam počeo kod dijete dolaziti, volim tu biti tako i volim doći. I zato je Bajina želja da zbirka nikada ne napusti njegovo rodno Lukovo, što je uvjetovano u donatorskom ugovoru. Važno mu je da generacijama priča povijesnu priču ovoga kraja, jer povijest ne treba zaboraviti kao ni drevnu povezanost Podgorja sa suncem, vjetrom, kamenom i morem.